Svake godine u oči Svetoga Roka, zaštitnika općine Klis, ovdje na svečanoj sjednici općinskog vijeća imamo prilike vidjeti postignuća u prošloj godini općine, a poprilično su velika. Stvarno ste dobro i mukotrpno radili u protekloj godini. Pa radimo svake godine, ali evo i ovo je ispalo da smo neke stvari dovršili i zahvalni smo svima, stvarno jesmo. I Vladi Republike Hrvatske koja nam je dala tvrđavu i formalno, i predsjednici koja je pokrovitelj 370. obljetnice oslobođenja Klisa od Turaka, i županiji Splitsko-dalmatinskoj, našem najboljem, najvjernijem partneru, i svima onima koji su dali svoj obol razvoju. Posebno sam ponosan na svoje suradnike koji su toliko jaki i psihički i dobro znaju svoj posao, tako da je moj posao zapravo sve lakši i lakši. A čestitam svima nagrađenima jer oni su zapravo večera zvijezde večeri, oni su zapravo pokazatelj kako se neko u lokalnoj zajednici treba ponašati. No što sam rekao u govoru, grad smo svi mi, naši odnosi međusobni, naš odnos prema lokalnoj zajednici, naš odnos prema okolišu, naš odnos prema otpadu. To su stvari koje moramo mijenjati i mijenjati svijest ljudi je najteže. Najlakše je 4 godine priča protiv nečega, a najteže je zapravo nešto stvarno napraviti. Kao što smo čuli, a i mogli vidjeti iz vašeg filma, jako uspješna godina za općinu Klis. Kako vam je sve to uspjelo, toliko puno posla napraviti u tako malo vremena, to jest u godinu dana? Pa je, godina dana brzo prođe, 30 projekata je tu naznačeno u filmu. Stvarno, gledajući film i mi smo sami ostali iznenađeni da se toliko toga uspjelo odraditi. Zašto smo uspjeli? Uspjeli smo zato što imamo jedinstvo, zato što smo većina nas iz Klisa, iz općine Klis, poštujemo svoje mjesto, volimo ga i samim tim želja je veća da se u ovom brzom kapitalizmu, što bi se reklo, da brže radimo, kvalitetnije, i to nam omogućilo uspjeh. Većina odluka u općinskom vijeću se donosi jednoglasno odlukom, jedinstveni smo po pitanju projekata, u pitanju razvoja naše općine. Iskoristio bih i ovu priliku da se zahvalim svim vijećnicama i vijećnicima u općinskom vijeću, stvarno što nam daju podršku radu. Svake godine na svečanoj sjednici općine Klis dodjeljuju se nagrade ljudima koji su zadužili ovu općinu. A to ste zasigurno vi i vaša firma, jer vidi god idete sa svojim autobusima i kombima, vi reklamirate Klis sa onim prekrasnim logotipovima i u principu svi znaju sad za Klis. Hvala vam. Pa čujte, tako je kad se rodite u Klisu. Iziđete iz kuće, dignete glavu, gledate tvrđavu, ko malo dite, slušate pričice o uskocima, Turcima, dođete u crkvu, vidite freske opet od povijesti Klisa, povijesti Hrvatske. Držim da to nije ništa čudno i da je to jedan izraz i bilo nacionalnog domoljublja, bilo lokal patriotizma. Što za vas znači ova nagrada? Ha, čujte, znači jednu satisfakciju jer evo nakon gotovo 30 godina profesionalnog rada, ovo mi je neka prva nagrada, ali mi je tim draža da nije vezana za nikakve ekonomske pokazatelje, ni nešto ono suhoparno broj zaposlenih, ovo ono što se može vagati. To je nagrada za taj entuzijazam i podstrek za dalje, jer znate koliko vam isto odnese i truda i vremena, razmišljanje o tom oslikavanju autobusa, o nekom dizajnu novog. Ja često dobijem neku ideju i onda to sve složim, ali nema autobusa na kojeg bi to stavili. E onda ide neki sljedeći u bojanje ili se neki kupi samo da bi to izišlo na cestu i na neki način tako komuniciram s javnošću. Vaš dugogodišnji predani rad sa mladima, sa djecom u općini Klis prepoznala je i općina. Koliko ste vi to predano s njima trenirali i radili, koji mnogi sportaši su upravo radi toga niknuli iz ove općine, večeras je napokon to nagrađeno. Što za vas znači ova nagrada? Ovo je nagrada za moje životno djelo jer sam stvorio sportsku školu Klis. Ta sportska škola natjecala se u košarci, nogometu, rukometu, gimnastici, ali bili smo nepobjedivi u atletici, pogotovo u krosu. Splet okolnosti, rat i ovo nas je prekinio, ali stvorio sam u generacijama toliko kvalitetnih sportaša da je njih 20 nastupala kao reprezentativci Hrvatske u kategorijama kadetskim, juniorskim, pa čak i seniorskim. Mi smo trenirali ovdje na takozvanom štrika koja je prije išla Rera i vozio sam ih u Split. Nismo imali logistiku, nismo imali uvjete, ali smo stvorili generacije koja je vukla jedna drugu.
Još vam mogu reći da sam trenirao pa 12-15 godina u nogometni klub Uskok, da sam sa kadetima u Street Splita Tuka Hajduka. Eto, tako znate, nisam samo ja radio u školi, radio sam i sa generacijama nogometaša u Klisu. I to su evo ovi moji učenici bivši prepoznali, dobio sam tu nagradu, vjerovatno oni su imali parametre po kojima su procijenili da je moj rad vrijedan nagrade za životno djelo općine Klis. Jedan od večerašnjih laureata je nogometni klub Uskok, naravno ovdje iz Klisa, pa da čujemo što za vas znači ova nagrada. U slučaju sjednici već ja moram priznati da stvarno uživam i počašćen sam što sam uopće pozvan kao predstavnik nogometnog kluba Uskok, kao najveće udruge u općini Klis, najmnogo ljudnije, koja broji preko 150 članova. Moram zahvaliti načelnik općine Klis koji nam jako mnogo pomaže u svim segmentima razvoja našeg kluba. Ovaj klub je nakon godina praznog hoda, da kažem, krenuo nekim uzlaznom putanjom i već ja slušajući turističke napretke u općini Klis, moram priznat, a nije naglašeno, i nogometni klub Uskok sudjeluje u tome na način da je organizirao tri dječja međunarodna turnira na kojem je sudjelovalo preko 500 djece na svakom turniru po 3 dana koji je trajao i koji su svi posjetitelji, mladi posjetitelji od 8 do 12 godina posjećivali ovu tvrđavu i nadamo se da će oni u budućnosti biti i posjetitelji naši turisti za zalog za budućnost. O samom nogometnom klubu Uskok moram priznat, u svoju upravu koju sačinjava 6 članova, napravili smo mnogo na infrastrukturnom razvoju kluba, počevši od saniranja travnja koji je bezuzetno zapušten do postavljanja digitalnog semafora kao prvog u Dalmaciji na niželigaškim terenima, sanaciju slačiona, u izgradnju umjetne trave na pomoću migalištu. Sad trenutno aktualno radimo na postavljanju profi reflektora da može Uskok igrati u budućnosti i noćne utakmice i težimo nekakvom poluprofesionalizmu. Nagradu koju smo večeras primili od općine Klis moram priznati da nam je postavak za budućnost i da je to pretpostavljam temelj, pečat za budućnost, za napredak našeg kluba. I još jedan put zahvaljujem u ime svoje uprave, u svoje ime osobno, u ime brojnih navijača na nagradi koje nam je dodijelila općina Klis.